smatraju već će vam predsjedniče. Hvala lijepa, dobar dan, još jednom pozdravljam naših prijatelja, predsjednika vlade Republike Bugarske, Bojka Borisova i aktualnog predsjedatelja Vijeća Europske unije, dakle, rotirajućeg na 6 mjeseci i želimo još jednom dobrodošlicu ovdje u Zagrebu i zahvaljujem mu što je došao danas u radni posjet. Čestitao sam predsjedniku vlade na sjajno organiziranom samitu između zemalja Europske unije i država Jugoistoka Europe, Zapadnog Balkana, koji je prošlog tjedna održan u Sofiji, i to nakon 15 godina pauze. Sjećate se 2000. u Zagrebu, prvi takav samit, drugi u Solunu 2003. i sada na inicijativu gospodina Borisova, prvi koji je ponovo visoko na dnevni red Europske unije stavio i temu naših susjednih zemalja i temu proširenja. Čestitamo za prekrasno organiziranje samita koji su organizirani za 15. tjedni i odgovorio za svički tem koji je za sebi. To je bila izvrsna poruka svim našim susjednim zemljama da nastave sa reformskim procesima. Podrži idemo poslanje kao svički naši susjedni države da podržaca sa reformite. A poticaj Europskoj uniji, svim državama članicama i institucijama da pomognemo te procese, a posebno u pogledu povezivanja infrastrukture. I sa štukano zrđavanje od strana Europejske sluske, da je pomagane za svički tezi procesi, po specijalnom Europejske sluske, da imamo u prometnom, digitalnom, ali i ljudskom smislu. Hrvatska i Bugarska imaju odlične odnose. Hrvati i Bugari imaju čudesnije odnošenje. Unapređujemo i gospodarsku suradnju. Работим и за економическо сътрудничество. Prije nekoliko dana u okviru jednog međunarodnog konzorcija Končar. Преди няколко дни в рамките на консорциума Končar je potpisao važne ugovore o obnovi hidroelektrana u Bugarskoj. Već potpisan važan dogovor za postupno javljanje na hidroelektranu u Bugarskoj. Što je još jedan primjer unapređenja i investicija i ekonomske suradnje. Koji je još jedan primjer za napredak na investicijite i ekonomičko sotrudničstvo? Drago mi je da su prioriteti i Hrvatske i Bugarske na europskom planu vrlo slični. Prijatno mi je će prioritetiti za Hrvatske i za Bulgarija na ekonomički plan sa mnogo bliski. Obje zemlje koncentrirane su na ispunjavanje svih kriterija, a Bugarska je o tome već jako puno napravila, Hrvatska je pred samom finalizacijom kriterija za ulazak u šengensku zonu. Dakle, država se koncentrira na ispunjenje na svih kriterija, pa kad je već to napred, stav upravo zavljezane u šengenskog zona. Mi želimo da sve što je potrebno sa naše strane na tehničkoj razini bude finalizirano tijekom 2019. godine. Iskreno je svičko koje ti treba da napravimo, tehnička gledna točka bude finalizirano u 2020. godine. I da se na temelju ispunjenja tih kriterija stvore preduvjeti za donošenje političke odluke, a posebice u svijetu migracijskih pritisaka i sposobnosti hrvatske policije da kontrolira našu granicu, a sutra i ne samo vanjsku granicu Europske unije, nego vanjsku granicu Šengenske zone. I vas osnova na to da imamo mogućnost da kontroliramo migracijske procese i blizaštite v stranata, a utri v Šengenske zone. Također, ambicija koju dijelimo je i članstvo u eurozoni. Sašto tako ambicija koja mi je opšta i članstvo u europejskoj zoni. Znate da je vlada Republike Hrvatske prije nekoliko tjedana, baš u vrijeme Europskog tjedna, usvojila strategiju za uvođenje eura. Znate da će Republika Hrvatija prije strategija za uvođenje na euro. Nastojimo u suradnji s Hrvatskom narodnom bankom. Staramo se za sotrudničstvo sa Hrvatska narodna banka. Odgovornom fiskalnom politikom. Denom odgovorna fiskalna politika. Stabilnim
bankarskim sektorom. I stabilan bankovni sektor. Ispuniti potrebne kriterije za ulazak najprije u takozvani exchange rate mechanism 2. Da ispunim svi kriterije najpred za ulazak mechanism 2. A potom da ubrzanom politikom smanjivanja javnog duga koji je kao što znate sada na 78% u delu BDP-u. A sad u vas ubrzana politika za namaljavanje na današnji dug, koji tu znači će u tozi moment 78%. U godinama koje su pred nama uđemo i u eurozonu i na taj način postanemo dio najtješnijeg procesa europske integracije. U bliskite godine stavljene člen na europejska zona i napravljen europejska integracija. Hrvatska i Bugarska će se međusobno podržavati u ovim ciljevima, surađivati i kao i do sada u partnerskom duhu pozicionirati unutar Europske unije, a naravno i nastaviti sigurnosnu suradnju u okviru Sjevernoatlantskog saveza. Hrvatska i Bulgarija će pomagati, će se pomagati, će podržati da sutrudniča kako Europski savez, tako i ovaj posjet pridonio je daljem intenziviranju naše suradnje i još jednom zahvaljujem predsjedniku vlade, gospodinu Borisovu, koji je danas posjetio Zagreb i Hrvatsku. I tvoje posjećenje, srčno ste kraćali pred vas dva sutrudniče, koji se tvoje odgovorio na gospodin premijer Borisov i će možete produžiti sutrudniče. Hvala lijepo predsjedniku vlade, predsjedniče Borisov. Govore Andrej za dobrite dumi, govore na Meta na Zagreb, na tebe. Затова, че днес имаме възможността да откриеме паметник на нашия патриарх на българската литература Иван Вазов. Неговите трудове са преведени и романи от Ивото, например, на харватски. Така че един много мил жест, много мил празник, който е в близките дни на 24 май, деня на българската писменост и култура. Имахме Разбирамо, ајде. Добар дан, поздравио би се и захвалио премиеру Пленковиќу, као и градоначелнику Бандиќу. Данас имамо још један лијеп повод, а то је отворење, откривање споменика Ивану Вазову, патриарху бугарске книжевности. То је велики писац који је преведен и на хрватски, његов роман Под јаром имамо и на хрватском језику, и то је врло лијепа геста од хрватске стране. Time ćemo zapravo obilježiti i praznik koji je neki dan, to je 24. maj, dan slavenske pismenosti, veliki praznik za Bugarsku. Svaki 24. maj bugarska država ima privilegijata da posjećava papata v Rim. Вчера беше един такъв ден и направихме нещо ново за Балканите, заедно с македонската делегация, с Зоран Заев, посетихме заедно гроба, мощите на Свети Кирил, заедно литургия направиха нашите владици, техните попове, след това в българската църква. Също литургия, също бяхме заедно, заедно дадохме пример и поднесохме венци. И между другото, освен в Загреб днеска и в Рим имаме паметник на Иван Вазов, то на много хубаво място. На времето с кмета на Рим, премиера Белоскони го пихме. Bugarska već tradicionalno 24. maja je pozvana u Rimu, tako da smo i sada bili u Rimu u posjetu papi. Tamo smo bili sa makedonskom delegacijom, zajedno smo posjetili grob Svetoga Čirila i održali liturgiju i u Bugarskoj crkvi također. U Rimu također postoji spomenik Ivanu Vazovu i to je vrlo važna gesta i sa njegove strane. И папата при нашата покана и от Израел да го взимем да посети България и Румъния. Така че с една единствена цел, именно мира на Балкан. И така че не само посети на Балкан, разбира се. И така минавам към следващата тема, в която съм истински притеснен и посъдихме с колегата
Papa je prihvatio naš poziv da posjeti Bugarsku, posjetit će i Rumunjsku i time će naravno doprinijeti stabilizaciji situacije na Balkanu i ovime prelazim i na sljedeću temu. Дори тази зала е доста символична, защото гледам сега снимките по стените, които са отстрелвани и е била почти разрушена. Само преди 26 години. Вчера, след се вика. 27. Добре, 27. Пак не е много. Това за за мен е исто символичен, е видео съм фотографии о томе како е била разрушена прие... И затова трябва да направим всичко възможно, да не допуснем отново на Балканите такъв конфликт. Знаем ситуацията в Босна и Херцеговина, каква е, виждаме посещенията, виждаме подкрепата на различните общности там, да идва и все в различни посоки. А всъщност това са нашите Балкани, нашата Европа и ние трябва да сложим огромни усилия и в Босни и Херцеговина и в Косово и името съответно и спора между Гърция и Македония да бъде решен. Огромни проблеми, които стоят пред нас, които ги започнахме да ги решаваме на Европейския съвет в София, но ако нямаме подкрепата на Хърватия като по-последващ председател на Европейския съвет, Андрей да я поеме и да не я сваляме от дневния ред, да стои непрекъснато, просто е било една добра среща в София. Значи, можемо решавати разни ситуации на Балкану. Tu je Bosna i Hercegovina gdje razne druga društva i druge države imaju velik utjecaj, znamo svi odakle ti utjecaj dolaze. I vrlo je važno uložiti napor u rješavanju situacije u Bosni i Hercegovini, kao i na Kosovu. Osim toga, svjesni ste problema koji imaju Makedonija i Grčka, koji isto treba biti riješen. Imamo velike probleme koje smo sada počeli rješavati za vrijeme bugarskog predsjedanja Europskom unijom, ali oni se moraju nastaviti rješavati i tu će se sigurno Hrvatska puno doprinijeti za vrijeme svoga predsjedanja, jer mi naravno i bez potpore Hrvatske ne možemo. С премиера Пленкович, в Брюксел винаги сме се подкрепили, подкрепяме се тук на Балканите и действително България и Хърватия са от стабилните държави на Балканския полуостров и обединени заедно можем да свършим доста работа. Увек сме имали добру подпору са хрватски страни, господина премиера и Бугарска и Хрватска са стабилни държави на Балканском полуостров и така ще настъпите и да. И накрая днеска да пожелаваме на Лука Модрич да вкара гол. И неговия отбор да победи. И накрая да честитаме Луки Модрич и да му пожелаваме победа. Хвала лепа председателю влада, хвала лепа колегице и колеги. Хвала.